Šibenska etnologinja Sandra Barešin za Šibaj TV ispričala je kako su stari Šibenčani obilježavali blagdane kroz prosinac i početak siječnja. Od Svete Kate do Tri kralja kroz godinu su se neki običaji promijenili, no neki su se ipak duboko ukorijenili. Šibenčani, oni malo stariji, obilježavali su sve i svašta. Ali posebno se obilježavalo vremensko razdoblje od kraja studenog pa sve do početka siječnja. Tako je, znači blagdani su nekako prekidali svakodnevicu, a posebno su bili lijepo obilježeni ti božićni blagdani. Znači Božić bi se u Šibeniku počeo osjećati već oko Svete Kate, znači mjesec dana prije Božića, i trajalo bi sve do Sveta Tri kralja 6.1. Počevši od Svete Kate, imamo Svetog Nikolu, koji možda čak i nije bio toliko popularan koliko je bila Sveta Luca, zaštitnica vida. Nakon toga imamo Badnjak, koji se isto slavio na poseban način, potom Božić, staru i novu godinu i Sveta Tri kralja. Međutim, izdvojila bi posebno proslavu koja je toliko specifičan i reliktni običaj u Šibeniku i održao se tijekom toliko godina, zapravo počinje od rimskih Saturnalija. Već onda, znači proslava zvona, slavi se mlado sunce, rađanje mladog sunca, i prema kazivačima, starim Šibenčanima i starih težačkih obitelji, ljudi uistinu govore da tada zvone imaju poseban ritam, znači jedno je zvoniti, a drugo je slaviti zvona. Na Badnjak primjerice pripremao se ili crni rižot ili bakalar, znači nekako cijela jadranska obala mirisala u to predbožićno vrijeme na bakalar i na fritule, frigale su se fritule. Također to je bio pravi obiteljski blagdan, bio je naglasak na miru, jedinstvu i zajedništvu i obitelji. Dakle, također unosio se panj Badnjak, međutim pojavom modernih kuhinja taj običaj se izgubio, baš kao što su se izgubili i poneki recepti zbog modernih kuhinja. Također na Badnjak se isključivo postavljao bor, znači djeca bi sa ocem ili sa didom išli u polje gdje bi se odsjekao jedan bor i onda bi se on kitio različitim ukrasima, kitilo se zapravo s onim što se imalo, znači to su bile nekad orasi, bajame, čak i bomboni sa resicama kroz koje bi se provukao končić pa bi se to objesilo, i obavezno su se kitile i stavljali ispod bora jaslice. Međutim, evo kako nam kazivači stari kažu, znači isključivo 24. i čovjek mi je baš ispričao da mu se ne sviđa, nažalost, koncept taj adventa, ta riječ naprosto prije nije postojala, već isključivo znači 24. i kaže da ga je to bila jedna stara teta, njegova stara udovica, natirala da tad kiti bor, koja je, citiran, infišala u crkvu, i svi su u familiji morali baš onda okitit bor, i kaže, a ne danas kad se bor kiti na Veliku Gospu, jel? Karikira kako je zapravo pomakla se ta vremenska granica. Posebno se nije slavila zapravo Nova godina, a Božić bi se čestitao kao sretno porođenje, nije se govorilo sretan Božić. Međutim, čestitke za Novu godinu djeca bi išla od kuće do kuće i onda bi njihovi susjedi umetnuli novčiće unutra. Naravno, sad su tu kune, onda su to bili, druga je bila valuta, međutim, to otprilike ovako izgledalo, onda bi se na kraju dana hvalili ko je dobio više. Evo Sandra, mi smo sada trenutno na adventuri. Kazali smo da se mnogo toga promijenilo. Što se tebi kao osobi koja proučava običaje zapravo sviđa da se promijenilo, a što bi voljela da se recimo zadržalo, a nije? Pa evo, koncept adventa i sam koncept adventure mi je jako interesantan i jako, jako dobar. Međutim, komercijalizacija učinila svoje. Znači, današnji zloglasni duhovi Božića nisu krampusi, nego je zapravo komercijalizacija. Neko će mali Isus donosio djeci sitnarije, slatkiše, a danas se sve nekako ide na kupovanje, i zapravo djed Božićnjak je postao nekakav sinonim za zimske popuste.